jasno. Nezadovoljstvo i razočaranje kod Mađara. Da vidimo, Kramarić prolazi tu Čembera, ide prema njemu Havojić i čini se da je tu bilo kontakta. Da, da, neoprezan Tomislav Havojić u ovoj situaciji. U 84. minuti Rijeka je dobila udarac s 11 metara. Raspoložen od kako god je ušao u 57. minuti u igru Andrej Kramarić. Već smo vidjeli par njegovih dobrih driblinga. Pokušavaju ovdje i Bošnjak i Mateos malo omesti koncentraciju Ivana Krstanovića. Krstanović protiv Dibuša. Krstanović, Miran, gol! Vodi Rijeka 1-0. Apsolutno zasluženo riječko vodstvo, jer tijekom cijele utakmice su bili bolja momčad, sve prigode su njihove. Ogromna premoć i u posjedu lopte i u tim silnim udarcima prema mađarskom golu. Dibuš je do sada sve branio, ali ne može u 85. Ovaj udarac s 11 metara, inače savršeno preciznog, nepogrešivog Ivana Krstanovića. I evo njegovog novog pogotka.